Od ideje do projekta serija je reportaža kojima na praktičnom primjeru želimo pokazati put od ideje preko projekta do sredstava iz fondova pretpristupne pomoći. Nakon što smo vidjeli kako realizirati ideju i obličiti je u projekt, u ovom nastavku pokazat ćemo kako pronaći odgovarajući natječaj za vašu ideju ili projekt. U prošloj emisiji vidjeli smo kako put do sredstava iz fondova Europske unije počinje dobrom idejom. Ideja poljoprivredne zadruge Ekocentar bila je motivirati i obrazovati mlade da krenu u poduzetničke vode, pokretanjem vlastite ekološke poljoprivrede. Za realizaciju ideje korisno je pronaći partnera koji može pomoći. Zatim treba razraditi projekt te potom pronaći odgovarajući natječaj. Kako bi se pronašao pravi natječaj, prvo je bitno imati razrađenu projektnu ideju. Znači, znati koja je ciljna skupina projekta, znati koje probleme se treba riješiti i koje se ciljevi žele riješiti projektom i na temelju toga se traži, znači, natječaj. Natječaje europskih fondova najjednostavnije je pronaći na webu. Ovisno o tome gdje živite ili čime se bavite, prava adresa mogu biti stranice raznih ministarstava koji su nadležni za fondove po pojedinim komponentama. No ako ne znate odakle krenuti, najbolje je posjetiti stranicu Središnjeg državnog ureda za razvojnu strategiju i koordinaciju fondova Europske unije. Praćenjem stranica Ministarstva gospodarstva, rada i poduzetništva te Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Vlatka i Darijan pronašli su program Mladi na tržištu rada. Natječaj je baš bio u tijeku, a program kao stvoren za njihov projekt. Motivirati i obrazovati mlade ljude da lakše pronađu posao ili krenu u poduzetništvo. Na tim web stranicama su prvenstveno objavljene sve informacije o natječaju. Osim toga, objavljene su informacije o radionicama i infodanima koje smo osigurali, mi ih organiziramo. To su besplatne radionice, znači ne trebate nikakva financijska sredstva, vam nisu potrebna za tu pripremnu fazu za prijaviti projekt. Nakon što su pronašli natječaj na koji su se odlučili javiti, uslijedio je prvi susret s vrlo opsežnom dokumentacijom na engleskom jeziku. Vlatki je odmah bilo jasno da neće biti nimalo lako. Mi ovo nećemo nikad završiti. Ma, hoćemo. Tabele, formulari, pravila. Papirologija je možda ponekad velika prepreka, ali nikad nesavladiva. Potrebno je naprosto i drugu stranu uvjeriti u ono što vi odavno znate, da imate odličnu ideju i još bolji plan za njezino ostvarivanje. Kako bi se uspjelo u natječaju, potrebno je puno rada, volje i vjere u postavljene ciljeve. Svaki put kad mi je teško i kad završim sa poslom, što skroz, što djelomično, onda izađem ovdje van i sjednem u vrtu i onda shvatim zašto zapravo to sve radim i zašto je to jako važno i zašto je ekološka poljoprivreda važna. Ukoliko postoji predznanje, onda nije toliko potrebno pretjerano puno vremena, možda mjesec, dva, tri. Ali ukoliko ne postoji predznanje u pisanju projektnih prijedloga, savjetovali bi im jedan da se umreže u partnerstvo, za početak da budu partneri. Savjet kako realizirati dobru ideju je svakako ako niste sigurni sami sebe da možete sami to napraviti, angažirati nekog od konzultanata koji se može naći stvarno po cijeloj Hrvatskoj, da vam ako ne, bar pomognu u tome i mislim da uspjeh neće dostati. Kako se Vlatka snašla u pisanju projekta i sastavljanju troškovnika, otkrit ćete u idućoj emisiji. I usput naravno čuti i koji koristan savjet za novog poduzetnika koji se upravo budi u vama.